Ove sezone je istočna skupina prve županijske nogometne lige jača i kvalitetnija nego prošle. Nekoliko je tu klubova koji se bore za vrh, a pogotovo je zanimljivo što na kraju ovog prvenstva dolazi do reorganizacije natjecanja. Naime, ponovno će se igrati jedinstvena prva županijska nogometna liga, te se velika većina klubova želi probiti do petog mjesta, jer sve ispod toga vodi u najniži rang natjecanja. Sličan cilj imaju u Podvinju, te se oni trenutno nalaze na osmom mjestu, dok za petom pozicijom koju drži Omladinac i Starog Topolja imaju zaostatak od velikih 9 bodova. Cilj kluba je onaj cilj je postavljen takav upravo ono što će igrači moći ispoštovati. Znači, ako se ukaže prilika da pače, a ako ne, nećemo smatrati katastrofom. Borit ćemo se i slagat momčad. Evo već mi smo tu u klubu već 4 godine, okupljamo, većina su to podvinski igrači, mislim da imamo 1-2 igrača sa strane. Sve ostalo su naši dečki koji su prošli našu školu, evo, koji su se vratili, i to je nekakav zalog za budućnost. Evo, to bi bilo nekakva taka situacija. U prvih 7 kola nogometaši Podvinja imali su solidne rezultate, kao što je domaća pobjeda s 3-0 protiv Vinogorca, te uspjesi nad ekipama iz Klakara, Tomice i Gundinaca. Upravo su vrijedne pobjede izborene u gostima, kod prvog susjeda u Tomici, te u Gundincima, dok su na svom terenu izgubljeni bodovi od vodećeg Zvonimira iz Donje Vrbe, pa od Slavonca iz Gornje Bebrine i u prošlom kolu od Graničara iz Slavonskog Šamca. U posljednje 3 utakmice Podvinci imaju niz od 3 uzastopna poraza, te je to glavni razlog zašto za petoplasiranim zaostaju 9 bodova. To je jedna čar ovdje kod nas, što iz omladinskog pogona, iz pionira koji se uključuju juniore, juniori u seniore, što im mi doprinosimo da lakše sazri u taj seniorski nogomet. Neko uvijek iskoči, evo danas ja prvo povreme nisam bio dobar, pa svi ostali. A drugo smo se nastavili popraviti, išli smo svi zajedno, pogotovo i ti mlađi koji su igrali prvo, koji su ušli s klupe, svi su išli 100%, ali evo nažalost gosti odnio sva 3 boda kući. Momčad Podvinja od ove sezone je na trenerskoj klupi preuzeo bivši igrač Igor Lončarić, koji je do sada bio na funkciji predsjednika omladinskog pogona. U ovih 10 utakmica do sada žuto-plavi imaju 4 pobjede i 6 poraza, ali ono što njih raduje je da imaju mladu ekipu kojoj je prosjek starosti 21 godina. Veliku većinu čine juniori koje je vodio Ivica Vukoje. U momčadi Podvinja je 20 igrača koji su uglavnom s područja sjevernog naselja Slavonskog Broda i bliže okolice. Prvi klubski strijelac za sada je sa 7 golova Borna Jovanovac, dok su im do kraja jesenske polusezone ostale još samo 3 utakmice. Pa je, mislim da bez podvinske djece i nekog iskrenog rada nema ni šanse da se Podvinje bilo stavilo nogomet u drugi plan. Mi to, evo, možemo reći, ponosni smo na to, na taj broj gledatelja, stvarno imamo potporu sve više i više, i mislim da je klub na dobrom putu, evo, što se tiče te stvari. Pa želja je, ali evo, teško je, sad je ovaj jako dobra liga, sad se vidi da se za svaku domaću, za svaku gostujuću, tu nema razlike, svaka utakmica se treba jako grizi da se dobije i 1 bod bar. Tako, bit će bume da Vinogorje, po meni veliki respekt prema Vrbi, a po meni je Vinogorje ovdje najjača ekipa. Mislim, igrački tu, Mario snima, Čubel jako dobro radi, ja vjerujem da će oni uspjeti u svom cilju. Upravo je Matej Pajković najviše povukao kako bi nogometaši Podvinja uredili i dobili vlastitu teretanu, koja je u funkciji već 1 godinu. Njih sutra od 14 sati u Starim Perkovcima očekuje gostovanje u 11. kolu kod Perkovaca, dok će nakon toga u Jarugama igrati protiv Sloge. Nakon ta 2 uzastopna gostovanja, Podvinci će u posljednjem kolu ove jeseni na domaćem terenu odmjeriti snage s vrlo dobrom Slogom iz Vrpolja.